Tanja Petra Gagulić, dolazim iz Osijeka, grada na istoku Hrvatske, imam 22 godine. Sarajevo je zapravo moja hidžra u ime Allaha, moja sloboda za življenje vjere islama. Pa razmišljala sam gdje da zapravo živim islam, slobodnije i lakše nego u Hrvatskoj i negdje Sarajevo prijestolnica toga u Europi i to je bio jedan logičan korak. Dakle, ja sam početkom srednje škole krenula istraživati sve religije svijeta, propitivati, čitati, istraživati i negdje sa 17 godina došla sam i do islama koji mi je bilo jasno već godinu i pol dana kasnije da je to. Islam je došao kao posljednja objava, dakle potvrda svih prijašnjih, jednostavno negdje mi racionalno, razumski imao sve odgovore na moja pitanja i svidjelo mi se što je to jednostavno stil života. U islamu je živjeti oslobađajuće, autentično, meni je to jedna religija, vjera srca, odnosno vrlo je prirodno. Za mene je bilo vrlo lako prihvatiti sve njegove propise, sve ono što me sljeduje, sve dozvole i sve zabrane, tako da za mene živjeti u islamu vrlo sretno. Dakle, meni je Bosna i Hercegovina druga neka moja domovina, prihvatili su me ovdje kao da sam odavdje, kao da sam njihova, osjećam se zapravo svoje na svome, jer doista negdje je Bosna oduvijek bila višedimenzionalna i meni je lako se ovdje naći, prilagoditi, jer ovo su ljudi koji su me s jednom velikom podrškom dočekali. Ja sad kažem da imam jednu vojsku žena iza sebe koje čuvaju leđa, koje su za mene tu u Sarajevu i izvan u stvari uz mene, ukazuju mi jednostavno jedno veliko povjerenje i podršku u svakom trenutku.